postoji neka vrsta mitologije koja vas okružuje da ste tužni. Ali, znate, o čemu se tu radi? Desetljećima svijet poznaje Keanua Reevesa kao jednu od najomiljenijih hollywoodskih zvijezda, tihog junaka iza blockbustera poput Matrixa i Johna Wicka. Publika je vidjela slavu, uspjeh i filmove vrijedne milijarde dolara. No, iza smirenog osmijeha krio se život obilježen napuštanjem, tugom i gubicima toliko razornim da se većina ljudi od njih nikada ne bi potpuno oporavila. Ono što Keanua Reevesa čini drugačijim nije puka tragedija koju je proživio, već način na koji ju je nosio. Dok ga je Hollywood slavila kao akcijsku ikonu, on je tiho vodio bitke koje publika nije mogla vidjeti. Gubio je ljude koje je volio, borio se s usamljenošću i učio kako preživjeti tugu koja nikada zapravo nije nestala. Sa 61 godinom čovjek kojemu se milijuni dive zbog njegove dobrote i poniznosti postao je nešto mnogo rjeđe od filmske zvijezde. Njegova životna priča podsjetnik je da najsnažniji ljudi katkad nisu oni koji izbjegavaju bol, već oni koji i dalje biraju suosjećanje nakon što ih je život lomio iznova i iznova. Ovo je priča o tome što se doista dogodilo Keanu Reevesu i zašto ga, nakon što je čuju, mnogi vide na potpuno drugačiji način. Dječak koji nikada nije imao dom. Davno prije nego što ga je publika upoznala kao Nea u Matrixu ili Johna Wicka u Johnu Wicku, Keanu Reeves bio je tiho dijete koje se selilo iz grada u grad s koferom koji je rijetko dugo ostajao raspakiran. Rođen je u Bejrutu 1964. godine u obitelji engleske kostimografkinje Patricije Taylor i geologa Samuela Reevesa, čije se podrijetlo protezalo preko Havaja, Kine, Portugala i Engleske. Njegovo ime, Keanu, znači hladan povjetarac nad planinama, no gotovo ništa u njegovu ranom životu nije odisalo takvim mirom. Kada mu je bilo samo 3 godine, otac mu je potpuno nestao iz života. Patricija se iznenada našla u situaciji da sama odgaja 2 djece, seleći se s kontinenta na kontinent u potrazi za stabilnošću koja kao da nikada nije potrajala. Obitelj se selila iz Libanona u Australiju, zatim u New York, da bi se naposljetku skrasila u Torontu. Svaka je selidba donosila nove financijske poteškoće, emocionalnu iscrpljenost i još jedan pokušaj izgradnje života koji se uvijek činio privremenim. Patricija se tijekom tih godina udavala nekoliko puta. Svaka je veza započinjala s optimizmom prije nego što bi se urušila u još jedan bolan oproštaj koji je Keanu tiho proživljavao. S vremenom je naučio da se ne veže previše za mjesta, rutinu, pa čak ni ljude, jer bi se sve oko njega na kraju promijenilo. Ta ga je nestabilnost duboko oblikovala. Pohađao je 4 različite srednje škole i rijetko bi ostajao dovoljno dugo da stekne trajna prijateljstva. Profesori su ga često opisivali kao rastresenog ili problematičnog, no rijetki su shvaćali da se bori s disleksijom dok živi u obiteljskom okruženju koje nikada nije djelovalo stalno. Čitanje je postajalo frustrirajuće, ocjene su padale, a školski kolege ponekad su mu se rugali zbog problema s učenjem. Ispod te zbunjenosti i nemira krio se dječak koji se pokušavao sabrati dok mu je svijet pod nogama neprestano izmicao. Godinama kasnije Keanu se nakratko ponovno susreo s ocem na Havajima nakon više od desetljeća razdvojenosti. Taj je susret nosio težak emocionalni teret koji napuštena djeca često godinama nose u sebi jer se dio njega i dalje nadao objašnjenju koje bi moglo nekako prekinuti tu tišinu. Umjesto toga, ponovni susret ugasio se gotovo jednako tiho kao što je i započeo. Njegov će otac kasnije završiti u zatvoru zbog optužbi povezanih s drogom, dok je Keanu polako učio prestati tražiti odgovore od ljudi koji su mu već okrenuli leđa. Ono što ga je na kraju spasilo tijekom tih teških godina bila su 2 neočekivana utočišta, hokej i gluma. Na klizalištu je zaradio nadimak Zid zbog neustrašive energije kojom je branio mrežu. Hokej mu je pružio strukturu, disciplinu i ispušni ventil za emocije koje nikada nije mogao izreći naglas. Gluma mu je pak pružila nešto posve drugačije. U kazališnim produkcijama otkrio je mjesto gdje su osjećaji konačno mogli izaći na površinu, umjesto da ostanu zaključani u njemu. Po prvi put u životu mogao je pretvoriti zbunjenost, usamljenost i tugu u nešto kreativno. Tako je ovaj povučeni dječak koji se nikada nije osjećao potpuno kao kod kuće, polako počeo zamišljati budućnost koja pripada njemu. Hollywood nije želio Keanua. Sa 66 godina Keanu Reeves napustio je školu i potpuno se posvetio glumi.
Nije imao financijsku sigurnost, moćne obiteljske veze, ani mnogo novca. Gledajući izvana, Los Angeles je zračio glamurom, no mladim glumcima koji su stizali bez slave ili zaleđa grad se često činio hladnim i proračunatim. Keanu je spavao na kaučima, radio sitne poslove i godinama odlazio na audicije na kojima su se direktori castinga mučili čak i s izgovorom njegova imena. Neki su mu agenti čak predlagali da ga promijeni, jer su smatrali da Keanu zvuči previše strano za širu hollywoodsku publiku. Nakratko je eksperimentirao s imenima poput Casey Reeves i Casey Reeves, potiho odbacujući dijelove vlastitog identiteta kako bi se uklopio u industriju opsjednutu onime što joj je već poznato. Naposljetku je to pretvaranje postalo iscrpljujuće. Vratio se svom pravom imenu, čak i ako je to značilo još više odbijanja. Male televizijske uloge postupno su prerasle u veće prilike. Godine 1986. nastupio je u filmu Youngblood, glumeći hokejaškog vratara. Uloga koja mu je bila neobično bliska nakon godina provedenih na klizalištima u Torontu. Godinu dana kasnije, film Na obali rijeke otkrio je ozbiljniju stranu njegova talenta, a redatelji su počeli primjećivati emocionalnu dubinu skrivenu iza njegove povučene naravi. A onda je na red došla nevjerojatna avantura Billa i Teda. Niskobudžetna komedija neočekivano je prerasla u kulturni fenomen. Publika se trenutačno povezala s Keanuovom toplinom, iskrenošću i prirodnom dopadljivošću. Prvi put u životu osjetio je nešto slično pripadnosti. No, slava ga nikada nije u potpunosti promijenila. Čak i kad ga je Hollywood prigrlio, Keanu je i dalje nosio emocionalne instinkte osobe koja je veći dio djetinjstva provela očekujući da će sve oko nje nestati. River Phoenix i cijena dubokog prijateljstva. Početkom 90-ih Keanu Reeves postajao je jedan od najprepoznatljivijih mladih glumaca u Hollywoodu, no slava mu je i dalje djelovala neobično odvojeno od života koji je uistinu cijenio. Dok su se studiji fokusirali na status zvijezda i zaradu na kino blagajnama, Keanu je bilo daleko više stalo do iskrene ljudske povezanosti. Nijedno mu prijateljstvo nije bilo važnije od onoga koje je dijelio s Riverom Phoenixom. Dvojica glumaca upoznala su se u kreativnim krugovima povezanim s filmom Roditelji, a njihovo se prijateljstvo brzo produbilo kroz duge razgovore, vožnje motociklom i zajedničku ljubav prema umjetnosti koja je djelovala iskrenije od kulture imidža kojom su bili okruženi. River je posjedovao rijetku emocionalnu snagu koja je fascinirala gotovo svakoga tko ga je poznavao, a Keanu se divio načinu na koji je njegov prijatelj prolazio kroz Hollywood ne gubeći pritom sebe. Kada je redatelj Gus Van Sant počeo raditi na filmu Moj privatni Idaho, River je isprva oklijevao oko prihvaćanja uloge zbog njezinih emocionalnih zahtjeva. Prema svjedočanstvima ljudi bliskih produkciji, Keanu je navodno prevalio gotovo 2100 km na motociklu, putujući od Toronta do Floride samo kako bi razgovarao s Riverom licem u lice i uvjerio ga da prihvati ulogu. Ta je odluka pomogla u stvaranju jedne od najhvaljenijih uloga Rivera Phoenixa, no istovremeno je ojačala prijateljstvo za koje ni jedan ni drugi nisu znali da mu neumitno istječe vrijeme. Na noć vještica 1993. godine River Phoenix srušio se ispred kluba The Viper Room uslijed predoziranja. Imao je samo 23 godine. Keanu je snimao akcijski hit Brzina uz Sandru Bullock kad je vijest stigla na set. Ljudi iz njegovog okruženja kasnije su opisali tihu shrvanost koja mu je tada prekrila lice. Sandra Bullock prisjetila se koliko je Keanu otvoreno tugovao za prijateljem, objasnivši da je dubina te boli otkrila koliko je snažno volio ljude koji su mu bili najbliži. Ono što je ovaj gubitak učinilo još okrutnijim bio je sam trenutak u kojem se zbio. Dok se Keanu u privatnosti borio s tugom, Brzina je postala jedan od najvećih akcijskih filmova desetljeća, pretvorivši ga gotovo preko noći u svjetsku superzvijezdu. Publika je slavila dolazak novog hollywoodskog junaka, dok je Keanu iza kulisa nosio emocionalni teret gubitka osobe koju je smatrao obitelji. Godinama kasnije i dalje je izbjegavao Riveru govoriti isključivo u prošlom vremenu, jer bi to taj gubitak učinilo previše konačnim. Za Keanua tuga nikada nije bila glasna ni dramatična. Ona se tiho uvukla u njegov život i tamo ostala. Kači koju nikada nije stigao odgojiti. Nakon godina nestabilnosti, odbijanja i osobnih gubitaka, činilo se da je Keanu Reeves napokon blizu izgradnje nečeg stabilnog izvan Hollywooda. Jennifer Syme upoznao je 1998. godine na zabavi povezana s njegovim bendom Dogstar. Prijatelji su njihovu vezu opisali kao trenutačnu, toplu i duboko iskrenu.
Jennifer je radila u filmskoj industriji te je dijelila tihu, umjetničku narav kojoj je Keanu prirodno težio. Prvi put nakon mnogo godina, bliski su ljudi na njemu primijetili nešto neobično. Nadu. Do 1999. godine Jennifer je bila trudna s njihovom kćeri, Avom Archer Syme Reeves. Uredili su dječju sobu, razgovarali o obiteljskom životu i zamišljali budućnost daleko od emocionalne nestabilnosti koja je Keanua pratila još od djetinjstva. Nakon što je veći dio života proveo okružen prolaznim vezama i bolnim odlascima, napokon se činilo da je blizu stvaranja trajnoga doma kakav sam nikada nije iskusio. A onda se, neposredno prije Božića, sve srušilo. U 8. mjesecu trudnoće malena Ava rođena je mrtva. Emocionalna ih je pustoš oboje slomila, jer im se budućnost već činila stvarnom. Prijatelji su kasnije njihovu tugu opisali kao neizmjernu. Ne samo zato što su izgubili dijete, već zato što su emocionalno već bili zakoračili u roditeljstvo. Keanu i Jennifer pokušali su biti jedno drugome podrška u toj tragediji, no tuga se rijetko kreće ravnomjerno između dvoje ljudi. Svaka je prostorija u kući podsjećala na kćer koju nikada neće odgajati, pa je njihova veza na posljetku pukla pod tim emocionalnim teretom. Iako su se razišli, ostali su povezani dok su rane pokušavali zaliječiti svatko za sebe. Početkom 2001. godine pojavili su se znakovi da bi se mogli romantično ponovno povezati, što je Keanu ulilo krhku nadu nakon mjeseci lutanja kroz bol. A onda je tragedija udarila još jednom. Dana 2. travnja 2001. godine Jennifer Syme poginula je u prometnoj nesreći nakon što se svojim džipom zabila u parkirana vozila na bulevaru Cahuenga u Los Angelesu. Bilo joj je tek 28 godina. Emocionalnu pustoš koja je ostala bilo je teško pojmiti čak i bliskim prijateljima, jer je njezina smrt ponovno otvorila rane zbog gubitka Ave, dodajući svemu novi sloj šoka i krivnje. Jennifer je pokopana pokraj njihove kćeri na groblju Westwood Village Memorial Park, čime su ta dva gubitka ostala zauvijek isprepletena u Keanuovu životu. Godinama kasnije, Keanu je o svojoj tuzi govorio s tihom iskrenošću zbog koje se ta bol činila još težom. Objasnio je kako tuga nikada zapravo ne nestaje, jer ljudi ne prestaju voljeti nekoga samo zato što vrijeme prolazi. Umjesto toga, tuga mijenja oblik. Postaje manje vidljiva okolini, ali ostaje trajno prisutna ispod površine. To će razumijevanje na posljedku zauvijek promijeniti način na koji se odnosi prema drugim ljudima. Tajni život koji nitko u Hollywoodu nije očekivao. Za mnoge ljude uzastopne tragedije stvaraju emocionalni odmak od svijeta koji ih okružuje. Ipak, Keanu Reevesu se nakon godina tuge dogodilo nešto nesvakidašnje. Umjesto da postane hladniji, postao je još pažljiviji prema patnji drugih. Velik dio te transformacije došao je kroz njegovu mlađu sestru, Kim Reeves, kojoj je početkom 1990-ih dijagnosticirana leukemija. U isto vrijeme dok je Keanuova karijera doživljavala nevjerojatan uspon filmovima poput Matrixa, njegov se privatni život uvelike vrtio oko bolnica, tretmana, lijekova i one emocionalne iscrpljenosti koju obitelji proživljavaju u borbi protiv raka. Osobe bliske obitelji kasnije su opisale kako je Keanu u potpunosti reorganizirao svoj život oko Kimine bolesti. Navodno je prodao kuću kako bi joj bio bliže tijekom liječenja, sam joj je pripremao obroke, pratio je na liječničke preglede i proveo godine pomažući joj da prebrodi fizički i emocionalni teret kemoterapije. Dok je većina zvijezda brižljivo čuvala svoje rasporede i javni imidž, Keanu bi se tiho povukao s hollywoodskih događanja kad god ga je obitelj više trebala. Kako je njegov uspjeh rastao, rasla je i njegova mogućnost da pomogne financijski. Kasnije su se pojavili izvještaji kako je donirao goleme dijelove svoje zarade za istraživanje leukemije i dječje bolnice. Navodno je osnovao i privatnu zakladu za borbu protiv raka, ali je svjesno izostavio svoje ime iz naziva organizacije, jer nikada nije želio da se njegov rad povezuje s bilo kakvim javnim priznanjem. Isti ga je obrazac pratio na svakom koraku. Članovi filmskih ekipa često su dijelili priče o tome kako Keanu dijeli bonuse, financijski pomaže radnicima u nevolji ili tiho kupuje darove kaskaderskim timovima koji riskiraju živote u akcijskim scenama. Mnogi su takvi trenuci dospjeli u javnost tek nakon što su ih drugi odlučili ispričati. Jedan od najjasnijih primjera dogodio se 2020. godine, kada je Keanu bez puno buke pristao na aukciju privatnog razgovora sa samim sobom preko Zooma kako bi prikupio novac za Camp Rainbow Gold, humanitarnu udrugu koja pomaže djeci oboljeloj od raka.
Promatračima je to izgledalo kao obična donatorska akcija, no za Keanua, čija je sestra provela godine boreći se s leukemijom, taj je trenutak imao duboko osobno značenje. Ono zbog čega njegova velikodušnost toliko snažno odjekuje nije samo plemenitost sama po sebi, već izvor iz kojeg ona dolazi. Keanu Reeves intimno poznaje patnju i to je razumijevanje promijenilo način na koji kroči svijetom. Umjesto da se pokuša zaštititi od boli, postao je svjesniji toga koliko nečija tuga može biti nevidljiva drugima. Zašto ga internet naziva najljubaznijim čovjekom u Hollywoodu? Kada je Keanu Reeves zakoračio u kasne 50-te, dogodilo se nešto nesvakidašnje u kolektivnoj svijesti javnosti. U industriji, koju često povezuju s egom, pretjerivanjem i namještenim osobnostima, on je izgradio ugled koji je gotovo nemoguće lažirati. Priče o njemu neprestano su se širile internetom, ne zbog skandala, već zato što su obični ljudi neprestano opisivali njegove neočekivane činove dobrote. Putnici su ga prepoznavali u njujorškom javnom prijevozu, gdje se vozio umjesto da se skriva iza zvijezdane pratnje. Zaposlenici restorana opisivali su ga kako mirno objeduje u skromnim zalogajnicama, nikada ne tražeći poseban tretman. Filmske ekipe više su puta isticale poštovanje koje je pokazivao prema kaskaderima, asistentima, vozačima, tehničarima rasvjete i radnicima koji su nerijetko zanemareni unutar hollywoodske hijerarhije. Tijekom produkcije filma The Matrix Reloaded i kasnije franšize John Wick, Keanu je kaskaderskim timovima navodno dijelio skupocjene darove kao način priznanja za fizičke rizike koje su preuzeli pomažući u stvaranju akcijskih scena koje je publika voljela. Ono što je učinilo da ove priče tako duboko odjeknu bio je kontrast između njegove slave i njegova ponašanja. Do tog je trenutka Keanu Reeves već glumio u filmovima koji su diljem svijeta zaradili milijarde dolara. Suosnovao je tvrtku Arch Motorcycle, proširio se na kreativne projekte izvan glume i postao jedna od najprepoznatljivijih filmskih zvijezda današnjice. Ipak, ljudi koji su ga upoznali rijetko su opisivali aroganciju ili zvijezdanu distanciranost. Naprotiv, često su opisivali nekoga tko je neobično svjestan da svaka osoba oko njega nosi borbe nevidljive strancima. Ta je emocionalna osviještenost postala još vidljivija nakon što je 2019. godine njegova veza s vizualnom umjetnicom Alexandrom Grant postala javna. Za razliku od pomno vođenih romansi slavnih osoba, njihov se odnos činio utemeljenim na prijateljstvu, kreativnosti i emocionalnoj zrelosti. Prijatelji su opisivali večeri provedene u čitanju, razgovorima o umjetnosti, tihim putovanjima i izgradnji života usredotočenog manje na spektakl, a više na zajedništvo. Za mnoge obožavatelje, Keanu Reeves predstavlja nešto puno veće od hollywoodskog uspjeha. Njegova priča odražava mogućnost da bol ne mora uvijek uništiti empatiju te da patnja može oplemeniti osobu umjesto da je otvrdne. Ljudi se s njim povezuju jer ispod akcijskih filmova i kultnih likova prepoznaju nekoga tko je preživio tugu, ne dopustivši da ona odredi njegov odnos prema drugima. Danas milijuni poznaju Keanua Reevesa kao filmsku zvijezdu, ali dublja priča nikada nije bila o slavi. Bila je to priča o ustrajnosti. Iza svake premijere, svake akcijske scene i svake nasmijane fotografije stoji čovjek koji je preživio napuštanje, slomljeno srce, smrt i godine tihe žalosti, ne dopuštajući gorčini da ga potpuno svlada. Ono zbog čega njegova priča tako snažno odjekuje nije sama tragedija, već način na koji se s njom nosio. Keanu bol nikada nije pretvorio u spektakl, niti je svoj identitet gradio na ulozi žrtve. Umjesto toga, ta je iskustva nosio u tišini, iznova birajući velikodušnost prema drugim ljudima. Možda su se baš zato brojni stranci s njim emocionalno povezali, a da ga nikada nisu ni upoznali. Ljudi u tuzi koja se skriva iza njegova mira prepoznaju nešto blisko, jer gotovo svatko s vremenom doživi gubitak koji ga zauvijek promijeni. Keanu Reeves jednostavno je postao dokaz da tuga ne mora izbrisati ljubaznost te da su ponekad ljudi koji nose najteži emocionalni teret upravo oni koji su najodlučniji olakšati ga drugima. Ako je ova priča večeras ostavila trag na vama, odajte počast čovjeku koji je život proveo pretvarajući osobnu bol u tiho suosjećanje, jer ponekad najsnažniji ljudi nisu oni najglasniji u prostoriji, već oni koji i dalje biraju ljubav, čak i nakon što im je život više puta dao razloge da od nje odustanu.